Dragi hrvatski narode, dragi simpatizeri Domovinskog pokreta, dragi prijatelji, dame i gospodo, stojim večeras pred vama u duhu zahvalnosti, prije svega dragom Bogu, kome dugujem sve, snaga koja je ostala u meni je tu zbog njega. On je izvor i nosio me cijelo ovo vrijeme, koje nije bilo nimalo lagano. Drugo bi se htio zahvaliti svojoj obitelji, ženi, djeci, koji su cijelo vrijeme bili uz mene, primili ožiljke, ali su čvrsto na nogama, kao ja večeras. Svim ljudima, volonterima, onoj maloj svojoj vjernoj ekipi ljudi koji su bili uz mene svaki trenutak. Tako je bilo za parlamentarnih izbora kad sam ušao preferencijalno sa 13. mjesta, tako je večeras. Vaš trud nije uzaludan. Narod je prepoznao, narod je jasno progovorio što misle. I evo, ja mogu samo reći da sam duboko zahvalan svima. Svi znate kako je izgledala ova kampanja. Ispalo da je danas hrvatski narod glasovao, ispao kao referendum o meni, umjesto da se govorilo o bitnim temama za hrvatsku budućnost. Još jednom ću ponoviti svima. Sve što ja imam, sve što sam stekao, sam na ne samo zakonit, nego na pošten i častan način. Nemam se za što ispričavati. Ova prljava kampanja koja se vodi danima sa žestinom koja, usudio bi se reći, je neviđena u hrvatskoj politici, je urodilo plodom u smislu da su hrvatski ljudi jasno rekli da to ne prihvaćaju. Ne prihvaćaju. I nek to bude pouka za budućnost svima. Samo da znaju znatiželjni novinari što se tiče, jer vidim da i dalje provlače ovu temu. Ja sam nadopunio svoju imovinsku karticu. Neću više ni jednu riječ o tome govoriti. Sve što sam govorio na način kako sam mogao se obraniti, nikoga nije zapravo zanimalo. Bio sam unaprijed osuđen i izabran za metom i to je bilo teško izdržati. Najavio sam da ću postati meta radi poznatih stvari, ali ovo ću reći, nikad neću odustati od svojih stavova i uvjerenja dok sam u hrvatskoj politici. E sad, što nosi budućnost? Evo, očito hrvatski narod želi da ih zastupam u Europskom parlamentu, tako će i biti. Na to se spremam već duže vrijeme. Moje geslo Croatia first i dalje će biti moje glavno načelo. Dakle, hrvatsko članstvo u EU da, ali hrvatski interes na prvom mjestu. Što to znači? Treba veliko državničko umijeće da mi prepoznajemo što je zaista nama u interesu, što nije. Svaka inicijativa Europske komisije nije nužno u hrvatskom interesu. Ja ću biti glas običnih ljudi. Vama služim, vama koji ste me izabrali, hrvatskim biračima, a ne, ponavljam, ne neizabranim činovnicima koji nikome ne odgovaraju i donose odluke u ime svih nas. Tako neće više biti. Ideološke kolonizacije, ideje koje su štetne, pogotovo po našoj djeci, koje se i dalje agresivno nameću iz Brisela,
Dakle, neću šutjeti o tome i dalje ću govoriti u ime i hrvatske djece koji su ugrožena, hrvatske obitelji koji su ugrožene. Neću se ispričavati za svoj stav da obitelj, naravna obitelj, majka, otac i djeca moraju biti centar politike. Moramo njima služiti i tako će biti. Drugo, granice. Dakle, suvereno je pravo svake države, pa i Hrvatske, da odlučuje tko i po kojim uvjetima će preći granicu i ući u našu zemlju. Tako će biti. Mi se nalazimo u jednoj široj zajednici, međutim, već duže vrijeme govorim da treba ozbiljno promijeniti i pravila o azilu koji se jako zloupotrebljavaju svjesno od mnogih ljudi koji žele pošto poto ući u Europsku uniju. Dakle, neke stvari će doći na red i što cijela javnost vidi večeras, u Europi konzervativne suverenističke snage dobivaju. Dakle, mi rastemo, tako i Domovinski pokret je na tom valu. Na kraju, samo ću reći još jednu stvar. Dakle, svi koji su mene cijelo ovo vrijeme podržavali kad je bilo najteže, dobivao sam stotine poruka od ljudi koji ne poznam, koji su vidjeli zapravo što prolazim ja i moja obitelj. Ja ću uvijek to imati u srcu. To mi je bila isto, to je bio izvor snage moje da sam mogao ovo izdržati. Ja ću i dalje dosljedno i neumorno braniti kršćanska moralna načela u Briselu. Dakle, nema više političke korektnosti, nema više šutnje oko bitnih stvari. Zato sam izabran. Zato sam ušao u politiku i znam da uskoro počinje Europsko prvenstvo u nogometu. Htio bih da nešto i mi u politici naučimo od naših sjajnih nogometaša. Dakle, ne se bojati nikoga, imati pobjednički mentalitet, to nam treba. I to Domovinski pokret je pokazao, u vrlo teškim, nezahvalnim uvjetima smo pobjedili, možemo biti ponosni svi skupa večeras na ovo, na ovaj rezultat. Idemo dalje, gradimo Hrvatsku, birači će to prepoznati, a od mene... Da. A od mene možete očekivati samo sljedeće, još jednom ću ponoviti. Služim Bogu, svojoj obitelji i hrvatskom narodu u tom redoslijedu. Hvala lijepa.